Teško je pronaći smisao u danu. Radiš ono što ne voliš, ne vidiš svjetlu stranu. Teško je pronaći sreću u sebi. Ne znaš gdje ideš, al znaš gdje bio ne bi. I osjećaš da si zatočen u ovim odajama, papirima okružen. Al osjećaš da još ima nade. I čekaš i čekaš i čekaš taj sat za koji ti još plate. To je pauza za ručak, moja pauza za ručak. E tako sjajna, divna, slatka, o tako gorka, tako kratka. Pauza za ručak, moja pauza. Svježe glave, punog želuca. Vraćam se za radni stol, a dugme mi puca. Ma puca mi još nešto, za dnevne zadatke. Moje misli su vani, ha, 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 ha. Ma to su moji dani. I moja pauza